Prvi rim ušao Mrki od Milana Galića, Galeta, a čekamo i Cvijana od Bube. Prvo snimanje, kako treba. Ne me ne smijeta niko. Šok je. Prvi put, rekao da mi niko ne smijeta. Ajme, vidi malo da vam... Jel znaš što mu jes? Al, stavi pin gore. Neš ti moći. Djevni. Podijelu sa njegovim i onda... A gdje mu je drugi telefon? Jovali, ko je ovo? Buba i Gal. Buba, ali baš je čisto. Gal. Ti odmah odvajim. Fine rogove ima. No, sve, ima sluč. Ovo ide, ovo se ne da je ovo na ovo. Zvijezda, tjera, mjesec. Ja.